Najpoznatiji violončelistički duo Tu Cello su u Zagrebu je predstavio svoj drugi album Intuition, te ujedno primio zlatne ploče za svoj prvi album koji je u Hrvatskoj prodan u više od 7000 primjeraka. Stjepan Hauser i Luka Šulić svojim su obradama najpoznatijih rock skladbi osvojili svijet, a ovoga puta na drugom albumu ugostili su i neke od najpoznatijih svjetskih glazbenika poput Eltona Johna i Cukera. Pa jako smo zadovoljni, mislimo da je to korak dalje za nas. Ovaj puta imamo puno zanimljivih gostiju na albumu. Imamo producenta Bob Ezrina, koji je legenda u tom rock i glazbenom svijetu. I jako je raznolik album što se tiče gostiju i odabira pjesama. Ali smo i uspjeli razviti svoj zvuk, bez obzira na to što imamo goste, i zadržati tu neku svoju individualnost. Intuition je producirao kanadski producent Bob Ezrin, poznat po suradnji s Pink Floydom, Alicom Cooperom i brojnim drugim velikim imenima. Među 13 pjesama s novog albuma našle su se i Supermassive Black Hole britanskog alternativnog rock sastava Muse u izvedbi Tu Cello i Nae Rivere, te Clocks grupe Coldplay, koji su izveli sa svjetski poznatim kineskim pijanistom i ikonom klasične glazbe Lang Langom. To je ispunjenje svih snova, ono, životnih, stvarno. Mislim, mi smo ono gradili klasičnu karijeru i svako solo smo puno svirali. Međutim, kad smo se spojili, sve skupa je eksplodiralo i stvarno smo presretni zbog toga i otkrivamo toliko novih stvari. Upoznali smo toliko divnih, ono, umjetnika, ljudi, tako da je stvarno, ono, presretni smo. Iako ih je zagrebačka publika već imala prilike čuti same, ali i u kombinaciji sa Red Hot Chili Peppersima, zasigurno će brojne fanove razveseliti vijest kako momci ovoga ljeta priređuju niz koncerata u Hrvatskoj, i to nakon što odrade europsku i američku turneju.